Federacija Bosne i Hercegovine uskoro bi trebala donijeti zakon o energetskoj učinkovitosti. On predviđa da svaki kanton ima svoj plan, a svi planovi bit će objedinjeni na entitetskom nivou. Ovo je novitet na našim prostorima. Kantonalna platforma, kako su je zamislili zajednički Federalni fond za zaštitu okoliša, UNDP i Razvojna agencija Njemačke GIZ, predstavljat će stručno radno tijelo predstavnika resornih ministarstava koji će raditi na prijedlogu akcionog plana. Odnosno, bit će to jedan posrednik, jedno tijelo koje će pomagati, koordinirati rad na usvajanju i donošenju ovih potrebnih dokumenata, a sve u cilju, krajnjem cilju, da se smanji utrošak energije i samim tim zagađenje okoliša. A kada je u pitanju energetska učinkovitost i zaštita okoliša, resorno ministarstvo Tuzlanskog kantona svoj fokus je usmjerilo upravo na ove oblasti. Uglavnom, projekte iz zgradarstva, znači, odnosi se na primjenu, implementaciju mjera energetske učinkovitosti na pojedine objekte. Konkretno, mi smo dosta najviše radili sa školama, financirali smo projekte primjene mjera energetske učinkovitosti na škole. Riječ je o zamjeni prozora, postavljanju fasadne izolacije, krovne, te zamjene energenata ili uvođenje centralnog grijanja. Do sada je financirano utopljavanje 3 škole na kantonu, a cilj je obezbijediti sredstva za 15 škola, čime bi se smanjio utrošak energije. Što direktno ima naravno utjecaja na budžet, na proračun kantona, znači manje se sredstava troši, a samim tim kad se troši manje energije, manje se loži, odnosno manje se troši energije i manje se zagađuje zrak. Kako pojašnjava Mišić, problem zagađenja proteže se i na gospodarstvo i industriju, gdje je energetska intenzivnost i do 4 puta veća od prosjeka Evropske unije. Problem je i u prometu. Na našim cestama voze se stari automobili koji imaju veću potrošnju, a samim tim su i veći zagađivači. Ovo su samo neke od oblasti u kojima postoji mogućnost da se smanji utrošak energije, odnosno da se neobnovljiva energija i energenti učinkovitije koriste, bilo da se radi o proizvodnji ili eksploataciji.